Točno, vlak je u 7 sati i 50 minuta krenuo iz okolice Trsta, a u Rijeku je stigao malo prije 10 sati. U suprotnom smjeru prema Trstu vlak će iz Rijeke polaziti svaki dan u 18 sati i 25 minuta. Tim projektom prekogranične suradnje željele su se bolje povezati ruralna, periferna i prekogranična područja Italije, Slovenije i Hrvatske. Jutro su 7 sati i 50 minuta iz talijanske Opicine po prvi puta na putovanje je krenuo vlak koji će tijekom sljedeća 3 mjeseca, odnosno sljedećih nekoliko mjeseci, spajati Italiju, Sloveniju i Hrvatsku. Jedan zanimljiv, Andreja, projekt koji će zapravo nama, možda evo u Rijeci i Hrvatskoj, dovesti dosta turista iz ove dvije susjedne nam zemlje. Tako je, radi se o međunarodnom projektu koji se financira sredstvima Europske unije. Vlakovi će polaziti svaki dan u razdoblju od 24.4. znači od danas do 30.9.2024. godine. Svaki dan ćemo imati polaske iz Vile Opicine u 7:50 ujutro i u povratku iz Rijeke u 18:25 sati. Na ovaj način imamo jednu međunarodnu vezu direktnu iz Italije prema Sloveniji i Hrvatskoj. U vlakovima se također mogu prevoziti i bicikli, što je jako bitno za zelenu mobilnost i vlak kao ekološki prihvatljivo sredstvo. A naravno dolaskom u Rijeku tu je neizostavan turizam i odlična je promocija turizma. Moći će se posjetiti sve naše zanimljive lokacije. Hvala lijepa, Andreja. Evo već i danas na ovoj prvoj vožnji 60 putnika koje je odlučilo isprobati ugodnost i udobnost ovoga vlaka. Inače, vlak je 2021. godište, a koliko mu je kapacitet i koliko zapravo ovo zadovoljstvo moramo platiti da bi došli do Italije preko Slovenije i vratili se nazad. Darija, želim vam dobar dan. Lijepi dobar dan. Znači, ovaj vlak ima kapacitetu 235 sjedišta, može ići oficijelno 10 bicikla gore, može i više ako nema toliko puno putnika. Ako želiš putovati iz općine do Rijeke, to košta 8 eura, 5 eura je cijena za bicikl. Znači, uz to put ima puno prelijepih krajeva koji možeš obići i vjerujem da će to biti nešto kroz ovaj Sustens projekt što ćemo moći ponuditi našim putnicama i u buduće. Vjerujem da je to dobra priča za budućnost. Hvala vam lijepa. Inače, vožnja od Opicine do Rijeke traje 2 sata, isto toliko naravno i povratna vožnja. A evo, ja mogu reći ovako iz vlastitog iskustva, ovo je bilo jedno vrlo zanimljivo prvo putovanje uz zanimljive dočeke na svim željezničkim stanicama, uz dobru glazbu i naravno gastrospecialitete.